najljepši fotografija moja u karijeri. Ali gdje ti imaš šta? Vidi ga, Ovo sam, naši sam slikao se ovo. Stao sam uz Bezistan od strane Hotel Evrope. Ovo je za mene zid, da gledaj kako ispalo fino. Kako je napravio Kemo Hadžić. Kemo Hadžić, a evo legenda je. Gledajte ovo, dijela ove fotografije, nema. Imaš još to dijelo? Nema. Ovo je Sarajevo grad Molim, tako? Pa nisi ti plaho ružniji u odnosu na to doba, ovdje. Ovo je dijamant, ovo je glavno. A znate vi ko je moj rođak? Ko? Dino, iz Začina. Ma bogati. Ovaj. Ma znam kako ne znam. Ovaj mi je rođak. Dino Konobar. Ma Dino Konobar. Dino Zdravko Čolić. Zdravko Čolić. Dino šta mu je drži, onaj aplauz ili bakš objektivni sam. On će to prodat sve kad ti umreš, ne do Bog. Ajde, iskreno, imaš li jednu ploču svoju? Nemam. Nemam, a imam na par mjesta, ali nije kod mene. Ima i drugi ljudi. Možemo se uzeti? More. Jel ti telefon tu? Ajde. Moj druž, tako to. Ode vrijeme. Ti potpisivaš šta? A? Bravo, svaka vam čast. Evo ruke, živ bio. A ti si, onda Dina je... Ne, mama sjedne ovdje. I on je sad... Ajde. Ne, vaše rodoslovno. Ovo je meni radni materijal. Moja, od babi. Tebi je zvijezda, njemu radni materijal. Što jeste? A kako ti prezivaš? Malanović. Malanović. A odakle ti otac? Tuzla ili... Tuzli ovdje. A njegove dok se projeklo, da li slučaj Jesična Bosna, nije? A ne znam ja to dobro Malo. objavljam.